A sada Vlada. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne emisije A sada Vlada. S nama je danas ministar obrane Mario Banožić. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama, svim slušateljima i gledateljima. Ministre Banožić, u 30. obljetnica osnivanja Hrvatske vojske za dva dana. Uoči toga, naravno, da će nam to biti glavna tema, ali prije toga idemo riješiti i ovu priču oko aviona. Kad se očekuje odluka, sve najave su govorile ovih dana, upravo to povod dom dana Hrvatske vojske. Dobro, tako, jer ovo što imamo danas je saborski odbor, zatvorna sjednica saborskog odbora za obranu, nakon čega idemo na odluku Vlade. Ja sam siguran da ćemo ovaj tjedan imati odluku odabira višenamjenskih borbenih aviona koji će biti u uporabi dugi niz godina u Republici Hrvatskoj, i čime je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo ne samo da je zadržalo sposobnost nego je, ja bih rekao, kao ovom modernizacijom, opremanjem bitno naprijedila svoju sposobnost letačku. S obzirom da je danas to na saborskom odboru, očekuje li se onda da će to već se znati? S obzirom na klasifikaciju dokumenata, sjednica je tajna i na taj način će biti zadržano. Ja moram reći da kompletan proces koji imamo još od 12. rujna prošle godine, kad su zaprimljene ponude, gdje doslovno niti jednog trenutka nije ništa izašlo van, bilo je raznih špekulacija, raznih komparacija, uspoređivanja sa možda nekakvim prethodnim natječajima ili nabavkama, jer se znalo, s obzirom iz kojih zemalja će se zatražiti ponude, koje te zemlje raspolažu s kojim avionima, i na taj način se radile određene komparacije na terenu. Međutim, o samom procesu nikada niti jednog trenutka, i ovog trena ja bih i želio se zahvaliti kompletnom međuresornom povjerenstvu i radnoj skupini koja je sudjelovala na izradi podloge studije koja služi Vladi za donošenje ove odluke. Studija je odrađena u istinu jedan profesionalan, transparentan način i kao takva daje dodatnu snagu cijelom postupku. I u konačnici, evo, i često sam u razgovoru i sa drugim veleposlanicima i čak i iz onih zemalja, dakle, nije zatražena ponuda da oni sami čestitaju na ovom procesu. Ali ipak nakon sjednice Vijeća za obranu procurila je u medije informacija da je odabir pao na francuski Rafale. Dakle, to je riječ o špekulacijama. Dakle, riječ je o sva četiri aviona koji su uistinu svaka dobra. Svi su vrhunski avioni, oni imaju svoje komparativne prednosti. Na tim komparativnim prednostima iz pitanja strateške domene, domene sposobnosti, a naravno i ovoga dijela koji je Hrvatskoj najviše bio zakupirao prostor javnosti, to je financijska domena, tražilo se kroz određene ponderacije što je najbolje za Republiku Hrvatsku, dakle najprihvatljivije, ali isto tako na što računamo u odnosu na budućnost. Sa svim tim ponderacijama međuresorno povjerenstvo je nastalo elaborirati odluku. Ta odluka je, kako sam rekao, svi su avioni dobri, sve četiri ponude, ali ono što treba biti za Hrvatsku najprihvatljivije, najbolje, i s obzirom da imamo i bitne terminske planove koji su za nas bitni i po pitanju obuke i pilota i tehničara, sutra isporuka aviona, ali isto tako i infrastrukture koja nosi kompletan proces, simulatore, paketi naoružanja. Dakle, to je jedan taj total package u biti koji se ocjenjivao cijelom ovom procesu. Dakle, nije samo riječ o samoj sposobnosti aviona, nego i ono što još prati cijeli taj program. S takvim jednim pristupom dobili smo uistinu jedno cjelovito rješenje za Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Kada se može očekivati da će, dakle, prema tom planu, rekli ste da je važan, kada se može očekivati prva isporuka u Hrvatsku? Ono što je tendencija svima nama bila da prilikom isticanja resursa MiG-21 koji je u ovom trenutku uporabi avionima druge generacije, gdje ističe resurs 2024. godine, nama je želja da se jednostavno napravi taj jedan prijelaz, jer ipak je riječ o puno novije tehnologije, puno naprednije tehnologije, potrebno podići bitno razine znanja i ljudi koji će sutra, odnosno pilota koji će letiti u njima, ali isto tako ljudi kojima će održavati i pripremiti infrastrukturu, tako da nas u biti sa donošenjem ove odluke u Ministarstvu obrane
tek čeka u biti pravi posao, kako bi zadržali u biti zračni prostor pod vlastitim praćenjem, to znači riječ o takozvanom air policingu, gdje ukoliko to ne završimo taj proces sa 2024. godinom, morat ćemo se okrenuti nekome od susjednih zemalja, što nikada nije bio ovaj cilj. Pa čak evo i ovi teške situacije koje smo imali sa krajem godine, pitanje potresa na Banovini, isto tako dodatnih situacija koje su vezane za COVID-19, koliko su utjecali na cijelu gospodarsku situaciju, punjenje proračuna, ali ono što je bitno i kod ove odluke, vlada je vodila bitno brigu o tome što će se događati u budućnosti, na koji će se način otplaćivati kompletan paket višenamjenskih borbenih aviona, da se ne zadire u javni dug, odnosno ne ide se u deficit, jer ta nam je isto situacija vrlo, vrlo bitna, s obzirom da smo mi u jednom jako, jako značajnom procesu koji također ulazi u domenu sigurnosti ove države, to je ulaska u eurozonu. Moramo biti odgovorni prema monetarnoj politici koja se vodi na taj način, evo to je bilo dodatno jedno promišljanje. Upravo zbog svega toga nekako više se očekivala odgoda odluke o kupnji aviona negoli da će se odluka donijeti. Pa vlada na čelu s Andrejom Plenkovićem je odradila uistinu stvari u ovoj državi koje su dugi, dugi niz godina bile problem. I mnogi se u vlade prije rješavale problem na način da su odgađale i prebacivale to na neku drugu vladu. Mislim da je ovo jedno odgovorno ponašanje da se problemi ne odgađaju nego rješavaju. Isto tako je bilo po pitanje višenamjenskih borbenih aviona. Vi kad izgubite jednom spremnost koju ste uistinu zaslužili na jedan težak način u Domovinskom ratu, to je spremnost naše zračne ratnog zrakoplovstva, teško ćete ikad vratiti nazad. Dakle, odgađanje bi bilo znači da se bespovratno uništava Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, to Andrej Plenković kao premijer na čelu cijele vlade nije uopće niti jednog trenutka stavljao kao moguće nešto. I kažem, unatoč u ovoj teškoj situaciji tražilo se rješenje na koji način to izvesti, na jedan odgovoran način, tako da ne opteretimo i druge vlade u budućnosti. Ono što je sigurno da je riječ o jednoj od najvećih nabavki koje su inače imali u Hrvatskoj vojsci. To je nabavka koja je, ako gledali s ekonomske strane, imala puno bolje momente. Ovo je iskazana potreba još prije 15 godina za modernizacijom ratnog zrakoplovstva. Međutim, rekao sam, unatoč tome što su prijašnje vlade imale puno bolje situacije i ekonomske, političke i gospodarske, nisu se sudjeli na ovaj korak, nego su to prebacivali za neka druga vremena. Ministre Banožiću, kažu naravno svi da je zapravo osim ulaganje u tehnologiju još važnije zapravo ulaganje u ljude. Imamo li mi osigurani dovoljan broj pilota i hoće li njima biti osigurano zapravo školovanje i edukacija kako bi mogli u potpunosti upravljati novim avionima? Modernizacija i opremanje je prioritet. Modernizacija i opremanje ima čak i svoju obavezu. Ne, mi kao članica NATO imamo obavezu ulaganja 2% bruto domaćeg proizvoda, od čega tih 2% jedna petina mora ići konkretno u modernizaciju i opremanje. Na ovakvim jednim pristupom mi smo uistinu nastali zadržati ne samo materijalne resurse, u ovom slučaju ljude unutar sve tri grane i ratnog zrakoplovstva i kopnene vojske i mornarice, nego isto tako ulagati kroz niz godina. Ono što je bitno da mi kad radimo ulaganja temeljem dugoročnog plana razvoja oružanih snaga. Taj dugoročan plan razvoja oružanih snaga se donosi na jedno desetogodišnje razdoblje i ja moram reći da je to prvo što sam zatekao u ministarstvu, da je ono što je napisano u papiru definitivno u mnogo slučaja odskakalo od ovoga što se realiziralo u javnosti i iz ove nabavke aviona mi ćemo ići sa novim dokumentom koji će sebi sadržavati jednu drugačiju metodologiju koja će imati više odgovornosti prema svim akterima koji su sudjelovali u donošenju odluka i po pitanju proračuna, ali isto tako u budućnosti razvoja. Imat ćemo jasne nositelje, jasne izvore financiranja na koji način se nešto oprema. Tako isto pitanje vezano za pilote. Rekao sam da je ovo total package. Total package u sebi će imati određene godine otplate. Unutar te godine otplate postoje terminski planovi kad se radi koja aktivnost. Jedna od njih je upravo i obuka pilota.
I sad idemo naravno prema ovoj velikoj obljetnici. Zapravo nekoliko dana će trajati obilježavanje 30. godišnjice osnutka Hrvatske vojske povodom Dana Hrvatske vojske u petak 28. Međutim, središnja događanja, da tako kažemo, su pozicionirana za petak. Kako ste uopće osmislili? S obzirom i na koronu i da zapravo se ne može previše pozivati ljude da se priključe, na koji način će sve funkcionirati? Evo, prije svega nastali smo održati taj jedan koncept koji je bio prijašnje godine, koji je prihvatljiv bio isto tako javnosti, ali i samim organizatorima. Ne bi li se ovo učinilo na jedan svečan način, dostojanstven način, ali vidite, 30 godina od ustrojavanja prvih gardijskih brigada, od proteže kroz sve razne momente u društvu koje smo imali svih ovih godina, od političkih, gospodarskih, kulturnih, i na taj način mislimo da Hrvatska vojska uistinu ovih 30 godina mora imati na jedan dostojanstven način obilježen, zahvaljujući svim hrvatskim braniteljima koji su tu prisutni bili, ne samo u trenutku ustrojavanja brigada, nego evo ja i u današnjem razgovoru, pa čak i oko nabavke višenamjenskih borbenih aviona, vidite koliko su biti branitelji dan danas involvirani u cijeli sustav i koliko prate razvoj i hrvatskog vojnika, ali isto tako modernizaciju i opremanje. I onda smo jednostavno unatoč tome što je korona, što postoje i određene epidemiološke mjere, nastavili tražiti rješenja kako da to obilježimo na jedan dostojanstven način, da to još uvijek se zadrži određeni broj ljudi koji će prikazati snagu Hrvatske vojske, ali isto tako pokazati to jedno zajedništvo sve tri grane, pokazati jedno zajedništvo, odnosno poveznicu između ljudi koji su ustrojavali Hrvatsku vojsku do danas, i to se radi na, ja bih tako rekao, simbolične načine, ali opet dati određenog prostora hrvatskim građanima da osjete tu snagu Hrvatske vojske, tu ljepotu koja dolazi biti iznutra i samoga ustroja, kako se hrvatski vojnik ponaša danas, kako on izgleda danas, koliko je priznat u međunarodnom svijetu, u međunarodnim misijama i operacijama. Tako da smo u pravilu i napravili jedan program koji se prije svega sastojao iz uvodnih dana koji i određenih medijskih praćenja koji u biti pokazuju kako je nastala Hrvatska vojska, da bi došli na konačnici dva udarna dana, to su dani konkretno četvrtak 27. svibnja i petak 28. Da, točno. Gdje prije svega mi imamo četvrtak jednu vrlo bitnu vježbu, Immediate Response 21, gdje se odvija na vojnom poligonu u Kvaterniku u Slunju, gdje ćemo imati međunarodnu vježbu pod vodstvom američkog zapovjedništva kopnene snaga za Europu i Afriku, na kojoj će sudjelovati više od 1500 vojnika, konkretno 800 vojnika dolazi iz Hrvatske vojske. Tu imamo, ispričavam se, 500 pripadnika Hrvatske vojske, 800 pripadnika oružane snaga SAD-a i više od 200 vojnika koji dolaze iz oružanih snaga Slovenije. Imamo preko 700 borbenih i neborbenih vozila uključenih u vježbu, raketne i topničke sustave, zrakoplove MiG-21, F-16, isto tako helikoptere Kiowa. Na taj način pokušava se prije svega dati jedna snažna podrška gdje ćemo prikazati dostignute sposobnosti združenog djelovanja postrojbi Hrvatske vojske sa našim saveznicima i partnerima u borbenim uvjetima kroz prihvat i integraciju snaga, provedbe prije svega raznih manevara, ali isto tako pružana paljbene potpore, topničke potpore i pružene bliske zračne potpore. I također tu je jedan dio svečanih prijema koji će imati i predsjednik Republike kao i vrhovni zapovjednik, što proizlazi iz Ustava. A sam petak 28. svibnja će prije svega obilježiti jutarnjim preletom zrakoplova Hrvatskog ratnog zrakoplovstva iznad Republike Hrvatske, ali isto tako cijeli dan će biti ovdje u Zagrebu od 10 sati ujutro do 21 sat navečer na TT zbor na Jarunu, i na taj način će TT zbor prije svega izložiti svoje naoružanje i opremu koje imaju u ovom trenutku oružane snage. Tu su građani pozvani. Tu su građani da je riječ pozvani. O otvorenom prostoru. Naravno, opet moramo poštivati epidemiološke mjere i taj će jedan sam broj građana koji će se pronaći u tom mjestu morati nekako ipak malo biti usmjeren i centriran s obzirom na cijelu situaciju koju imamo. Naravno, on događaj tu nam i pruža podršku Ministarstvo hrvatskih branitelja kroz jedan dio izlagačkog prostora vezano upravo za zatočene, nestale, da pruži građani informacije u kojem smo trenutno fazi, što se radi i tako dalje. Tu će biti i štandovi braniteljskih zadruga, imat ćemo određene pokazne
vježbe, mogućnost uprava vodiča i službenih pasa, vojno akrobatske vježbe. Isto tako bit će jedan hodni program orkestra Oružanih snaga i US Army, Band Europe. Isto tako imat će jedan dio letački program akrobatskih krila, akrobatske grupe krila Oluje. Naravno, tu je svakako i sveta misa zadušnica za stradale u Domovinskom ratu koju će predvoditi vojni ordinari monsignor Jure Bogdan u crkvi Svete Mati Slobode, a na popodnevnom dijelu je zamišljeno svečana akademija u prigodi obilježavanja Dana Hrvatske vojske, Dana Hrvatske kopnene vojske, 30. obljetnice ustrojavanja Hrvatske vojske koja će se održati u HNK u Zagrebu. I naravno ono što je najpoznatije u cijelom događaju ustrojavanja naše Hrvatske vojske, to je svečano postrojavanje pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske, Ministarstva unutarnjih poslova i Hrvatske branitelje iz Domovinskog rata na nogometnom stadionu u Krančićevoj ulici. Evo, to je na takav jedan način. Naravno da je ovo sve popraćeno određenim medijskim programom u koji su uključeni i hrvatski branitelji, ali isto tako svi oni drugi akteri koji mogu dati prije svega doprinos na koji i upoznati nove generacije na koji se način stvarala Hrvatska vojska, isto tako stvarati kod te nove generacije taj jedan osjećaj pripadnosti na koji način je stvorena Hrvatska država, na koji način smo se uopće obranili u odnosu na neprijatelje koji je bio znatno u tom trenutku i brojni i tehnološki i tehnički nadmoćni, ali opet hrvatsko srce, hrvatska snaga je bila ta koja je bila presudna u Domovinskom ratu i to je trenutak s kojima se moramo svi ponositi i one generacije koje su imali tu sreću da ne osjete Domovinski rat. Evo, ja ću samo reći da za sve one koji naravno neće moći fizički prisustvovati, da će Hrvatska radio televizija, Hrvatski radio i televizija na svojim prvim programima prenositi uživo, izravno kroz posebne emisije najvažnije dijele ovih događanja. Evo sad kad govorimo zapravo o 30. obljetnici Hrvatske vojske, onda naravno taj pogled unatrag bit će i sastavni dio ovog programa, međutim ovaj pogled unaprijed, rekli ste, revidirat ćete zapravo dugoročne planove razvoja. Što se još može očekivati i prema kolikom izdvajanju, s kojim izdvajanjem iz proračuna biste vi bili zadovoljni? Znamo da je NATO standard da se traži 2% od svake države. Koliko zapravo Hrvatskoj vojsci treba, znamo na kojem području živimo, znamo koliko je to važno, koliko nam zapravo još treba da bi Hrvatska vojska bila u punom smislu, što zapravo i jest, ali kroz modernizaciju, kroz ulaganje u opremu i ljude, doista jedna profesionalna i dobra vojska, respektabilna. A ja kad promatram uopće proces daljnjeg ulaganja, volim uvijek napraviti ono što se dogodilo unazad, odnosno vjerujem da su svi oni koji su do sada bili u poziciji voditi ili glavni stožer ili ministarstvo obrane, utjecati na bilo koji način na određene odluke pri razvoju Hrvatske vojske, su imali najčasniju i najbolju namjeru i znali su u papiru prepoznati što ono treba. Međutim, razlika od onog što se događa, od toga što se stavi određeni strateški dokument do same realizacije, nastaju određeni probleme. S tim ciljem ja sam jučer imao jedan okupljanje, sastanak, to je bilo po prvi puta da su se na jednom mjestu našli gotovo svi ministri obrane koji su bili od samog osnutka, načelnici glavnog stožera i većina generalskog zbora, gdje smo razgovarali na razne teme. Jedna od njih je bila prije svega modernizacija i opremanje i zašto u određenim procesima nije došlo do realizacije pojedinih odluka. To će biti promišljanje koje sam rekao da će biti realizirano kroz dugoročan plan razvoja Oružanih snaga koji će doći uskoro na tijela Vlade. Mislim da je u tom cijelom procesu, ono što sam rekao, najbitnije znati popis točnih projekata koje ćemo imati i koji je nositelj, koji su jasni izvori financiranja i toga plana se držati sukladno proračunskim sredstvima. U tim od najznačajnijih projekata koji su se do sada već mnogo puta spominjali u javnost, međutim oni nisu realizirani ili su gotovo u niskoj fazi početka realizacije. Ja bih prije svega rekao da su, evo recimo što se tiče ratne mornarice, to je obalni ophodni brod koji završavamo u idućih nekoliko godina. To je brod koji je započeo još 2014. godine. Dakle, još iza vrijeme ministra Kotromanovića, tu je bio i ministar Damir Krstičević, a evo sad je dočekalo i mene kao trećeg ministra i na taj način taj proces treba napokon zatvoriti. Isto tako imamo, ne znam, po pitanju ratnog zrakoplovstva imamo Black Hawk, znači gdje bi trebali iduće godine i taj dio
zatvori definitivno, to su Bradley vozila i formiranje još jedne gardijske postrojbe unutar Hrvatske vojske, definitivno tu i jačanja, daljnje jačanje po pitanju vozila Patria, isto tako. Tu su i daljnje letačke sposobnosti po pitanju nabavke još jednoga Zlina. Definitivno da suradnja po pitanju kopnene vojske, ono što smo najprepoznatije, to je naša suradnja sa obrambenom industrijom, dakle riječ o daljnjem suradnji sa HS produktom na način da razvijamo puškostronicu, isto tako daljnje opremanje sa puškama VHS 2, D2, isto tako tu su daljnji razvoj po pitanju i odora, ali isto tako i po pitanju nabavke zaštitnih kaciga. Definitivno da u daljnjem prostoru razmijamo i o nekakvim drugim mogućnostima obalnih opornih brodova i van obalnih opornih brodova koji bi bili prije svega u funkciji zaštite i našeg obalnog pojasa, ali isto tako i drugih izviđačkih mogućnosti. Naravno da po pitanju kopnene vojske mi dalje razmišljamo o daljnjoj modernizaciji, opremanju i drugih situacija koje su vezane i za pojedine donacije kao što su donacije od iz Amerike, znači Bradley vozila i Rapovi. I na taj način završiti projekte koji se, kažem, već 5, 6, 7 godina pojavljuju u javnosti, ali isto tako otvoriti nova poglavlja i na taj način, ja bih rekao, prirediti teren za sve buduće ministra koji budu dolazili, da jednostavno nemaju ovu poziciju koju ja imam u ovom trenutku i da mogu jasno i planirati sredstva. Naime, mene je prošle godine dočekao proračun koji je bio bitno smanjen zbog iz realnih razloga kao što je korona, bila je potres, 530 milijuna kuna manje. Onda vi kad se pitate ok, a koji je to konkretan projekat, vidite da je u biti riječ o jednom linearnom pristupu, što ja držim da nije dobro, nego ćemo se baviti konkretnim projektima svaku godinu, na taj način završavati procese i siguran sam u tome da imam podršku, kao što sam i jučer to osjetio, i od generalskog zbora, ali svih onih bivših aktera koji dobro razumiju sustav, definitivno da ovoga svega ne bi bilo niti nabavke višenamjenskih borbenih aviona, ali tako isto tako budući planova za Hrvatsku vojsku, da nije premijera koji duboko razumije potrebe Hrvatske vojske i nastoji sudjelovati u svakom trenutku, a i ono što sam rekao, ovako teškim uvjetima, to je sačuvati materijalna prava, jer danas stvoriti hrvatskog vojnika je uistinu teško, pogotovo kad riječ o uistinu tako specifičnim znanjima i zvanjima kao što su piloti, odnosno mornarica. Ma, to sam vas upravo htjela pitat. Sjećamo se koliko je bivši ministar Krstičević inzistirao na zapravo popravljanju materijalnog statusa hrvatskih vojnika. Kakav je uopće odaziv među mladim ljudima za školovanje u vojnim školama i na Vojnoj akademiji? Dakle, mi svake godine imamo određene planove, prije svega planova ljudi koji odlaze iz sustava, ali isto tako ljudi koji dolaze u sustave i na taj način ih usmjeravamo i po broju ljudi što se tiče školovanja i budućeg razvoja, ali isto tako ljudi koji će ući u sustav. Ono što je sigurno da je na projekat, odnosno u ovom slučaju već je to i započeta priča vezana za zakon o vojnom sveučilištu, definitivno nas unaprijeđuje, osobito po pitanju pojedinih grana kao što recimo ratna mornarica, gdje idemo na kompletan program na engleskom jeziku i gdje ćemo uistinu postati zemlja koja je i priznata po svojim mornaričkim sposobnostima, ali isto tako svojim znanjima koje znamo prenositi. Definitivno da tu su i suradnja kroz vojno upravljanje i vojno inženjerstvo. Vojno upravljanje prije svega sa našim zemljama, članicama i nečlanicama NATO-a koji dolaze ovdje na školovanje i koji pomažu i nama samima u transferu znanja, ali po pitanju vojnog inženjerstva gdje vidim da je glavni nukleus za buduću suradnju sa zemljama članicama Europske unije i iskorištavanje sredstava iz Europskog obrambenog fonda, gdje također vidim jedno bitno uporište za modernizaciju opremanja Hrvatske vojske, ali isto tako i za poticanje gospodarstva kroz obrambenu industriju. I još u svim tim strategijama, uvijek kad su ovakve prigode, potegne se to pitanje, razmišljali se opet o uvođenju nekog oblika obaveznog služenja vojnog roka? Ako mene osobno pitate koji sam služio vojni rok, da. Ja sam nastojao baviti se ovih posljednjih nekoliko mjeseci i određenim istraživanjima na ovu temu. U načelu, gotovo 2/3 građana vam je za uvođenje vojnog roka. Da, vidjeli smo to istraživanje, da, rezultata. Ali je pitanje motiva. Najčešće roditelji jesu za to, za uvođenje vojnog roka, ali prije svega iz jednih odgojnih mjera po pitanju djece, što mislim da nije baš ispravan motiv. Nama treba motiv biti prije svega tajna sigurnost, stabilnost, služenje prema vlastitoj državi, prema idealima koji su u pravilu nastali još kao temelji ove Hrvatske vojske, isto tako
ta jedna hrabrost koja nastaje prije svega i željom da se osjećamo sigurno i cjelovito, i to su isprani motivi. Zato mislim da se s ovom temom još moramo dosta baviti u društvu, ali siguran sam da je ispravan korak da se ide prema vraćanju obveznog vojnog roka. Ima li neki hodogram kada bi se to uopće moglo očekivati, je ozbiljnija rasprava o tome i odluka? Evo, ja bih rekao ovako, da za sada držimo se istraživanja javnog mijenja i na koji način upravljati uopće tim procesom, jer znamo da je tema ponekad zna biti osjetljivo javnosti, osobito što kad jednom napustite takav model rada, onda kod vraćanja postoji puno teži izazov. Ministre, hvala vam lijepa na gostovanju. Naravno, hrvatskim vojnikinjama i vojnicima želimo čestitati njihov dan 28. svibnja u petak. Hvala vam lijepa. Hvala vam i svim slušateljima. Poštovani slušatelji i gledatelji, s nama je danas bio ministar obrane Mario Banožić. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota. Ostanite i dalje uz HRT. A sada Vlada.